Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobro mi došli u još jednu demokraciju. Lijepo vas pozdravljam na samom početku ovog našeg današnjeg druženja. Sigurna sam evo kako ćemo danas do 18 sati i 30 minuta uistinu imati puno komentara, puno vaših razmišljanja i upravo na temu koja nam dolazi iz susjedne Srbije. Naime, pretpostavljam evo da ste do ovih trenutaka čuli o kakvom je ispadu riječ, što je sve učinio Šešelj i na koji način je još jednom pokazao ono što misli prema hrvatskom narodu i prema hrvatskoj državi. Naime, izaslanstvo Hrvatskog sabora je prekinulo u srijedu ili ti danas poslije Srbiji zbog incidenta koji je izazvao šef radikala i zastupnik u parlamentu Vojislav Šešelj gazeći hrvatsku zastavu u Skupštini Srbiji. A prekid posjeta prati i provokativna najava radikala da će 6. svibnja organizirati veliki skup u Hrtkovcima. Ovu cijelu priču naravno vrlo smo pozorno pratili što se sve skupa događa. Ono što u ovim trenucima se zna da je evo predsjednik našeg sabora, gospodin Jandroković, obratio se prije povratka u Zagreb i samo je istaknuo kako je zapravo sve dobro krenulo, ali evo ova cijela priča oko Šešelja i taj sav njegov čin je uistinu neprihvatljiv. Naime, predsjednik Hrvatskog sabora Jandroković obratio se medijima ispred veleposlanstva Republike Hrvatske u Beogradu, a prije no što se evo vraća za Zagreb. Objasnio je razloge zašto je izaslanstvo prekinulo službeni posjet Srbiji. Došli smo ovdje sa željom da napravimo korak u popravljanju odnosa između Hrvatske i Srbije. Dobro je krenulo. Imali smo dva jako dobra sastanka, međutim tada se dogodio taj incident sa Šešeljem. Smatram da je to nešto preko čega ne možemo i nećemo prijeći i iz toga razloga odlučili smo prekinuti posjet i evo vraćamo se u Zagreb, rekao je gospodin Jandroković. Na upit što se točno dogodilo, rekao je da oni nisu bili na mjestu incidenta. Prema informacijama, a i samom priopćenju stranke koja pripada Šešelj, rečeno je da je on gazio po hrvatskoj zastavi. To je nešto što je gnjusno i neprihvatljivo i iz tog razloga odlučili smo prekinuti posjet i vratiti se u Zagreb. Kada dođemo u Hrvatski sabor, cijelo izaslanstvo imat će jedno obraćanje novinarima gdje će se onda evo reći sve što je napravio. Da, evo, nas u ovim trenucima, dakle, ponovno zanima Šešelj. Dakle, nije mu prvi puta nešto ovakvog tipa. Nevjerojatne su ove stvari koje se dopuštaju i na koji način taj čovjek može činiti stvari. Ja želim evo upitati vas, dakle, kako vi komentirate ovaj njegov današnji incident, ovaj ispad i ne znam još kojim bi riječima to se skupa mogla iskazati. Na 064-530-200 telefonske linije evo otvaram upravo u ovome trenutku i nadam se kako ćemo vrlo skoro imati nekog od naših gledatelja na njima kako bi evo mogli čuti što vi mislite o tome. Ja zasigurno evo mogu pretpostaviti šta mnogi od vas misle, ali želimo to čuti i putem etera. Tako će i ovu našu današnju emisiju za koji trenutak otvoriti naš redoviti gledatelj, naš redoviti komentator, poštovani gospodin Anđelko iz naše Dalmacije, pa dobro mi došli. Ja se nadam da se čujemo u ovim trenucima već. Halo? Čujemo se sada, jel tako? Dobro mi došli. Dobar dan. Lijepi vam pozdrav, Anđelko, šaljem. Evo. Lijepi pozdrav je vama, vašim kolegama i kolegicama. Hvala vam. Svim čestim Hrvatima, a posebno hrvatskim braniteljima i Vitkovarskoj obitelji. To mogu reći na ovo vaše pitanje danas. Pa to je da hrvatski narod nikad neće naučiti, nikad se neće dozvat pameti. Pa ko je njih slala tamo? Pa hoće opet da se dogodi što se vodilo 1928. To svi znamo. Pa zašto taj narod i naše pučanstvo trči u taj Beograd? Pa da li mi možemo živi bez njega? Možemo. Što god oni imaju, to imamo i mi 5 puta više. Pa nisu zaboravili, još nije prošlo ni 20 i nešto godina, nisu zaboravili šta su to i ljudi radili. A što god misli Šešelja, to misli tako 20-50%
Ja ne kažem da nema i pošteni Srba koji ne žele nikomu zlo, koji žele živjeti u miru, ali većina je njih, koji je narodstvo koji iđu putem Šešelje i Šešeljovaca, da misle isto tako. Pa mene, ne čudi mene naša, kako bi rekao, ovi nastrologičari, jugofili, kako ih zovemo, koji vole da budu sa Srbima. A mene čude oni koji se osjećaju kao desna strana, koji vole Hrvatsku. Pa da li oni mogu jedan put reći, pa gospodo, dosta je toga više, ajmo prekrižiti toju granicu da više ne prilazimo. Ja ne znam šta njih vuče tamo, šta vuče našu publiku da gleda njihove pjevače koji isto misle što Šešelja misli, a da tom se ona nemamo pravo slušati ovdje. Pa dokle ćemo mi živjeti ovako, dokle ćemo biti guske, što je rekao pokojni Radić, dokle ćemo biti guske da zadubijemo glavu u pjesak pa ne znamo uopće misli sa njome. Ja se čudim i Jandrokoviću i onim svima koji su išli s njime i svima koji god imaju s njima posla, ja im zamjeram i žalostno je što moram to reći, ali to što bi opet neko treba, nikom ne želim zlo, ali to što bi opet neko treba na stranu Hrvata da shvatimo da nemamo sa tojim ljudima posla. Da nemamo s njima ni čak ne bi ni vodu dijelio sa njima, razumite? Ona koja teče u rijeci, bi on grabio, ja je ne bi grabio, da pijem, da umrem u žilj. Ja ne znam dokle će taj narod živjeti ovako, dokle će misliti. Mi smo najlakše progoniti svoje, mrziti svoje. Znači, on može raditi to u Beogradu. Ako ja kažem za dom sprema, mene bi stavili u zatvor. Pa nek se srami naša vlada i naši političari koji su god bili do sada od 1998. godine. Neka jedan put shvate da ovo Hrvatska država, da najprije trebaju voliti hrvatski narod i živjeti sa prijateljima koji mogu s njima da budu prijatelji. Ima zemalja koji su nam prijatelji. A šta mi moramo i stalno na istok? Za koji razloga? Eto, još jedan pozdrav. Znali se puno ljudi javiti. Lijepi pozdrav vama, Tatjana, i svim Hrvatima koji gledaju, neka nam vječno živi Hrvatska, ali mi moramo biti spremni za dom i sebe poštivati sami. Bog i živla Hrvatska. Hvala vam lijepa, Anđelko. Drago mi da ste mi se javili danas. Nećemo nastavljati dalje, odnosno neću imati svoj monolog, imam već gledatelja na vezi pa ćemo prepustiti priču naravno vama. Želimo čuti vaše komentare, no evo samo ću kratko prije no što slijedi uključenje, prije no što čujem glas. Dakle, o svemu ovome oglasila se i predsjednica Narodne skupštine Republike Srbije Maja Gojković, no o tome evo odmah nakon našeg gledatelja. Tu ste mi, jel tako? Jesam, faljen Isus i Marija. Uvijek faljen, dobro ja mi došli. Ja bih reći jednu vrlo dobru pouku. Ja ću se javljati dogod se hrvatski narod ne opameti. Ja bih govorio o Orbanu. Orban je zabranio sve kredite u valutnoj klauzuli. Vi u Mađarskoj možete uzeti kredit samo u njihovoj nacionalnoj valuti. Orban je zabranio sve te udruge koje hoće slabu državu i jake građanske udruge. Orban je napravio da su sve banke u Mađarskoj podložne plaćanju kredita. Orban je napravio da u Mađarskoj Centralna narodna banka mora odgovarati njihovoj državi. Orban je napravio da se niko ne može približavati od tih udruga koje se bave pravima ljudi, ne može se približiti 8 km od granice. Orban je napravio... Ne ljutim se ja. Nemojte se ljutiti. Ja danas zaista želim evo čuti najviše vezano upravo uz ovaj današnji incident Šešelja. Što vi mislite o tome? Evo, čuli smo od našeg poštovanog Anđelka i pitanje. Zašto evo, idemo. Zašto pokušavamo nešto dobro kad, evo, očito se neke dobre stvari ne mogu do kraja izrealizirati? Ali ja baš o tome i govorim. Ja o tome govorim. O ničem drugom ne govorim. I Hrvatskoj je potreban što hitnije, što prije i što žurnije jedan Orban. Orban nije prevario 2/3 svog naroda. Ona većina koju je on dobio. O toj većini u Hrvatskoj mogu samo sanjati.
Ovo što se dogodilo, to je samo za neuke i neupućene ljude, oni se čude nečem. Ja, za mene tu niče, jer uopće nema ni čuđenja, ni ničega. Meni je u istine, vi kišete. Meni je jedino žao što hrvatski narod pristaje da guta tako gorke pilule. Orban je oterao Međunarodni monetarni fond. On je zabranio njima, proterao je, kao što smo mi onoga ruskog diplomata i treću garnituru oterali, proterali. Orban je napravio veliku stvar za Mađare. On je zabranio Rothschildove sve banke, oni ne mogu poslovati u Mađarskoj. Taj čovjek je napravio za Mađarsku toliko koliko zla taj gospodin koji je na vašoj špici, o kojem neću ni govoriti, da se ne trošim te riječi. Toliko zla taj nije mogao napraviti koliko je ovaj napravio dobro. Gospođo mlada, nemojte se ničemu čuditi, to što se događa, to je jedan redovni slijed događaja. Tu uopće nema ništa što bi iole pametnog čovjeka moglo čuditi. Mi bi trebali Orbana, naći Orbana, a ovi koji neće Orbana, evo oni nek uživaju. Nije to sad prvi put, ali zapamtite, gospođo, nije to ni posljednji put. I ne znam, evo ovaj tjedan vam se ne misli više javiti, ja vas molim, dajte, probajte napraviti jednu udrugu, probajte napraviti jednu svoju opciju koja će biti prohrvatska, koja će biti prodomovinska i koja će biti ovi učesnika Domovinskog rata, napravite to što prije, jer to vrijeme dolazi. Ove sve opcije koje mi vrtimo, o kojima se mi, kako bi rekao, prepiremo, natežemo, one nisu zaslužile ni jedan minut vašeg programa. Vi ste premlada žena i previše toga možete napraviti. I dok god se mi budemo bavili ovako, ovo što pišete, vaš, ne znam, mislim da je prvo slovo K o nekom š i tak, to je potpuno za Hrvatsku auris, prošlo svršeno vrijeme. Mi, gospođo, trebamo ili Orbana ili Orbanicu. Evo, hvala nisam, Marija. Hvala vam lijepa. Evo, zahvaljujem na vašem komentaru. Odmah je sljedeći gledatelj ovdje, pa saslušajmo. Došla na voditeljice. Dobro mi došli. Ne znam kako početi. Vjerujte mi da nema riječi za početak, ali bih samo rekao ovo. Bilo bi čudno da se to nije dogodilo. Zaista veliko čudo bi bilo da se to dogodilo nije. Sada me interesira jedno, koji je uopće tu posjetu pripremao i da li je uopće javnost o tome bilo obavješteno. Da li je to javno i transparentno bilo po meni, po mom shvaćanju nije. Ja za to nisam čuo, ne znam, možda je neko čuo, nek me demantira. Da li je gospodin Jandroković mislio da će ga tamo dočekati s kolačima ili sa solju i kruhom? Vjerujem da nije. Ovo nije provokacija. Ovo je čisti akt. Napad verbalni na međunarodno priznatu državu, članicu europskih EU i sjevernoatlantskih integracija. Takvi kao što je dotični streme, odnosno imaju streme, koji zagovaraju, naravno, sve ono što se dogodilo 90. godina i ne odustaje od toga. I neću nikad ne odustati. U to budemo sigurni. Na dijelu je, po meni, ako ne drugi, ono treći san, memorandum. Ovo je toliko poniženje hrvatskog naroda i svih slobodoljubivih naroda koji su osjetili velikosrpsku agresiju. Svim onima prognanima
žrtva ovdje prije svega na pijedestalu ponižena. Zašto i zbog čega, to bi trebalo pitati one koji o tome itekako bi trebali dati odgovor. Mi narod, mali ljudi, smo birali da bi se nama prezentiralo javno i transparentno i sa odgovornošću reklo što, na koji način i kako. Da li je ovo povrat one dobrodošlice koje je prva predsjednica ukazala gospodinu predsjedniku Vučiću? Mislim da nije. Ovi ekstremi, ponavljam, oni daju posticaj upravo onima koji hrvatske stegove pale, hrvatske križeve i spomenike ruše. Ruše naše dostojanstvo hrvatskog čovjeka i žele uništiti u nama volju za onim što je ova zemlja podnijela. A svaka stopa sveta je krvlju natopljena nevinih mučenika i pravednika kojima svi danas ne zna gdje je grob, vode se kao nestali. Ne volim taj termin upotrebljavati, ali je to se uvriježilo u naš habitus. Kada se prozivaju hrvatski branitelji, evo vam prilike svima onima koji nas prozivate. Sada stanite na stranu pravednika. Ili ovo po vama je tako možda, po meni nije sigurno, a za neke možda i je normalno. Kažem, ponavljam, ovo je očekivano i ovo nije slučaj. Ništa se ne događa slučajno, sve ima svoje zašto i zbog čega. Ja pozdravljam svoju Hrvatsku Bosansku Posavinu i svoju Bosnu ponosnu Hercegovinu, prkosnu i zanosnu. Sve Hrvate iz diljem svijeta, ma gdje bili, živi i zdravi bili. Pozdrav Trpinjski Bog. Gospodine Živković, hvala vam lijepa na vašem današnjem javljanju. Naše telefonske veze su otvorene ovim trenucima, 064 530 200, to i sami znate. Je li očekivano, ne znam, evo, da uvijek čovjek zapravo ne ide sa evo, nekakvim lošim razmišljanjima, ali evo, dakle, mogli smo već, možda smo i mogli nešto tako opet od Šešelja očekivati s obzirom da se zaista volili poigravati sa hrvatskom zastavom. Naime, predsjednica Narodne skupštine, kao što sam rekla, Maja Gojković je najoštrije osudila današnji brutalni čin i koji ugrožava dostojanstvo Narodne skupštine Srbije i delegacije Sabora Republike Hrvatske od strane narodnog poslanika Vojislava Šešelja. Tako je bilo priopćenje na web stranicama Narodne skupštine. Ono što dalje stoji u priopćenju, kaže, iskazano nepoštivanje prema državnim simbolima Republike Hrvatske, čija se delegacija na čelu sa predsjednikom Sabora Gordanom Jandrokovićem nalazi u prvom povijesnom posjetu Srbiji, nedopustivo je i predstavlja uvredu i za srpski narod koji se diči tradicijom gostoprimstva. Incidenti i provokacije ove vrste, bilo da se događaju ovdje u Beogradu ili u Zagrebu, kao što je bio slučaj prilikom nedavnog posjeta predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, ne mogu i neće dovesti u pitanje čvrstu rješenost Republike Srbije da gradi i unapređuje dobrosusjedske odnose sa Hrvatskom, sa Republikom Hrvatskom radi budućnosti naših građana, mira i stabilnosti u regiji. Tako stoji u priopćenju. Ovim se referirala na saborskog zastupnika Miru Bulja, koji je Aleksandra Vučića u Zagrebu pitao kada će otići u Hrvatsku Glinu.
Da, evo, jedno incident, jedna provokacija. Želimo čuti vaše promišljanje na ovu temu. Želimo čuti što mislite, dakle, o ovom ispadu Šešelja i svih, evo, koji su sudjelovali u cijeloj toj priči. Je li to bilo očekivano, ko što veli naš gledatelj? Ne znamo, slušam vaš glas. Tko je sada s nama u programu? Halo? Čujemo li se? Čujemo. Čujemo se. Evo ovako. Kako je Puniša Račić ušao 28. u parlament sa pištoljom, tako je Šešelj ušao danas u parlament sa zastavom. To je sve dogovoreno. Jel, postoji li tu osiguranje u parlamentu i da kaže čekaj, a šta ti nosiš uopće zastavu Hrvatsku? Znači došao si praviti incident i nije ga je niko zaustavio. Znači, dogovoreno je. Isto koji sa Punišom Račićom kada je novoga Radića ubio u parlamentu. Eto, toliko. I ja sam već jednom rekao, ja sam Hrvat iz istočnog Srijema i znam kako oni dišu. I zato ih najviše volim kad ne dišu. Eto, toliko. Hvala. Hvala i vama. Kako se doznaje iz krugova bliskih saborskom izaslanstvu, incident se dogodio u predvorju Skupštine Srbije, dakle gdje je jutros ispred izloženih zastava Srbije, Hrvatske i EU, predsjednica Srbijanskog parlamenta Maja Gojković dočekala svog kolegu Gordana Jandrokovića. Šešelj je, prema tvrdnjama očevidaca, u predvorju Skupštine presreo izaslanstvo Sabora, istrgnuo hrvatsku zastavu, počeo gaziti i psovati Jandrokoviću mater Ustašku, te poručio da pozdrave Žigmanova, kojem je prošlog tjedna prijetio ponavljanjem zločina za koje je osuđen u Den Hagu. Izaslanstvo je odlučilo povući se s protokolom predviđenog susreta s ministricom za eurointegracije i razmotriti odluku o prekidu posjeta. Kazao je izvor, naravno posjet je prekinut i naše izaslanstvo je krenilo put Hrvatske, put Zagreba. Na 064-530-200 sljedećeg gledatelja imamo. Veze su nam otvorene u ovom trenutku. Dobrodošli ste. Želimo čuti vaše komentare. Želimo čuti komentare na Vojislava Šešelja koji je evo slobodan kako bi valjda i dalje činio sve što je do sada činio. I kao što sam rekla, ovo mu nije prvi susret sa hrvatskom zastavom na ovakav način. Ko je s nama sada u ovome trenutku? Saznat ćemo vrlo brzo. Čujemo li se? Halo. Halo, čujemo se. Da, čujemo se. Dobro mi došli u demokraciju. Slušam vas. Dobro mi došli. Morate, molim vas, samo malo utišati televizor. Morate, molim vas, samo malo utišati televizor. Evo, svanje se ga. Ima li jedan iz Slavonskog Broda, zove? Lijepi pozdrav u Slavonski Brod. Samo još da smanjim televiziju. Molim vas. Imam jedan komentar. Slušam. Na to sve što se priča. Zato što hrvatski branitelji su razapeti između 50 udruga i 50 invalidskih. I nijedno nema pravo i možemo dopuštati hoćemo u ovoj državi zato što jednostavno politika sama po sebi to dopušta nama. I zato što otprilike ću vam reći sve političari mijenjaju se stranke ko palačinke, a mi možemo pričati što hoćemo. Jer Slavonija je cijela napustita, sve je otišlo u Zagreb i u politiku, a svi pričaju da ulažu u nas. Prekinula nam se veza. Ajde, pokušajte nas ponovno dobiti. Htjela bi čuti vaš komentar do samoga kraja. Do tada idemo sljedećeg gledatelja poslušati. Slušamo vas. Alo. Halo, čujemo se. Alo. Slušam vas. Dobro mi došli u emisiju. Zovem iz Slatine. Lijepi pozdrav. Zovem iz Slatine. Lijepi pozdrav u Slatinu. E, kad se...
Molim vas, ajmo prvo ovako, molim vas, utišajte prvo vaš televizor. Evo ga. Kad se radi o Šešelju, evo, kod nas se priča ovih dana, da je Plenković i tražio u Srbiji da se oslobodi Šešelj, da će ga primiti u vladu i u sabor. I da fali u vladi jedan Šešelj i još jedan Pupovac. I evo da će biti sve u redu. Drugo nema ništa da vrijedi. Pupovac je tražio da se Šešelj oslobodi i da će ga primiti u sabor. I dok Šešelj ne dođe u sabor i još jedan Pupovac, spasa nema Hrvatima. Evo, pozdrav u Slatinu. Zahvaljujem na vašem javljanju. 064 530 200, broj našeg telefona koji je slobodan u ovim trenucima. Nitko nije s nama. Želimo čuti vaš komentar evo na današnje događanje. Želim čuti kako vi komentirate ovu cijelu situaciju. Nismo čak prokomentirali ni zapravo cijeli ovaj postupak oko Šešelja. Kako ste to prokomentirali? Bavili smo se nekim drugim stvarima i evo tamo čovjek valjda kad malo zaboravi na neke stvari, evo Šešelja opet i ponovo gotovo identična stvar sa hrvatskom zastavom. Što nam sve želi poručiti, što nam poručuje i što misli i osjeća prema hrvatskom narodu i hrvatskoj državi, jasno je da do znanja ne samo danas, već odavno. Ovo su uvijek samo nekakve potvrde i ono što mi svi jako dobro znamo. Na 064 530 200 imamo gledatelja, vi svi ostali nam se svakako možete pridružiti. Za koji trenutak slijedi nam i sljedeći komentar. Tko je s nama u programu, tko nam se javlja? Je li Lika s nama? Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan, kao što rekoh, Lika je. Za mene kao prvo nije incident. To je atak na Republiku Hrvatsku. Jandroković kao Jandroković. Kogod od njega imaju kako mišljenje, to me apsolutno ne zanima. On je drugi čovjek po važnosti u Republici Hrvatskoj. To je napad na simbole Republike Hrvatske, moje domovine, gaženje hrvatske zastave. Mm-hmm. Po znakovi puta istoga tog razbojnika. To nikakav incident nije. Nemojte se zavaravati. I vi ste tu 20 puta rekli da je to neki incident. Mm-hmm. Pa gledam na televiziji da je to nikakav incident nije. Činjenično stanje da je Vučić odreagirao prije 6-7 dana na napad na Žigmunova, on kako se ne predio, dobro, naš Hrvat iz Vojvodine, nije šuti sada već 3-4 sata o ovome za mene terorističkom činu faktički na Republiku Hrvatsku. Ja to ne priznajem nikakvim incidentom, to niko nikom kokos i čvrku nije lupio, pa se malo zauš povukao, pa se mi malo smijemo, pa malo ovo, pa to je napad na Republiku Hrvatsku. Ne mojmo se više zavaravati, tako je bilo 90. godine. A malo neko bacio neko drvo, incident, nikakav to incident nije, to je napad na Republiku Hrvatsku, na drugog čovjeka po važnosti u Republici Hrvatskoj, on je institucija faktički. Nebitno ko o njemu šta mislio. Da li on nosi cipele ili balerine, šta to me ne zanima, to je napad na moju državu. I simptomatično je to da Vučić nije odreagirao prvi puta, neće ni danas. Gojkovićka je, to je zanimljivo, rekla u Gradišci što je rekla, koji je gledao, mislim da su svi gledalci koji gledaju vašu televiziju vidjeli kad je bila s Dodikom. I to se znalo, to se moglo očekivati da će onaj doći do ovoga terorističkog čina za mene faktički, a nikakvog incidenta. Mm-hmm. Doviđenja, živjeli. Hvala vam lijepa. Evo, zahvaljujem na komentaru. Sljedeći gledatelj je s nama na našem poznatom broju. Vi svi ostali, naravno, pridružite se. Očekujemo vas. Tko je s nama u ovim trenucima? Tko nam se javlja i otkud stiže sljedeći komentar? Saznaćemo. Jeste mi ovdje? Halo? Čujemo li se? Halo? Dobar dan. Dobro mi došli. Ovo je normalno, bez komentara ikakvog. Ovo je krajnje nepristojno ponašanje, kao što je nepristojno ponašanje bilo kad su Glogoški, Klem i kompanija vređali hrvatskog premijera i hrvatskog predsjednika. Tako da se moramo mi malo opomediti i prizvati pamet da budemo mi bolji od drugih. Hvala vam lijepo.
Evo, hvala i vama na vašem javljanju. Sljedeći komentar je već spreman i sljedeći naš gledatelj. Ja mislim da je gledateljica u pitanju. Nadam se kako sam u pravu. Halo, jeste mi tu? Halo? Čujemo li se? Čujemo se, halo. Halo, gospođo Dragice, Dragica. Dobro mi došli. Dobar dan, gospođa Tatjana. Dobar dan, Vinkovačka Plava. Hvala lijepo. I vama, drago mi je čut vas. Ja ću smanjiti kod sebe, jer inače imamo... Jesam. Inače to činim prije nego što počinjem. Ovo danas što se desilo u Srbiji... je naravno prelilo čašu kod nas. Ali mi se sjećamo jako, jako puno toga već. Naša zastava je bila i paljena tamo već. Nije samo gažena. Naš ministar kulture, bivši Jovanović, je nosio knjige na ispitivanje u Beograd. Naš i tako dalje i tako dalje. A i nije samo to. Nije samo što se dešava u Srbiji protiv Hrvatske, nego ovdje što mi moramo sve trpiti od naših dragih sugrađana koji pišu satire na račun nas i saldo nas vrijeđaju. I sve je to dozvoljeno. Prosim lijepo, satira, molim lijepo, nije uvreda, jel tako? Pa onda što nam rade, viču nam ovo je Srbija i tako dalje, pa sve je to, prosim lijepo, u Hrvatskoj dozvoljeno. Jer Hrvatska je demokratična i mi imamo sve mogućnosti da sve razumijemo. Pa što god činimo mi, to se eto komentira na sve moguće načine, a što nam čini drugi, to je sve dozvoljeno. Ako je kokarda, prosim, to je dozvoljeno. I tako dalje. Mislim, diže mi se sve, pa onda gledajte samo tamo u Borovu naselju što se dešava, pa gledajte oko Siska i tako dalje. Oni sve imaju pravo, molim lijepo, neki dan idemo dolje pa nam viču, eto, to je Srbija. Ako neko živi u jednoj republici koja je priznata svjetski i koja je u Evropskoj uniji, ja ne znam zašto mi to sve moramo trpiti. Uz sva prava koja naše manjine imaju kod nas. Ali ja mislim da granice bi morale postojati. I ako smo mi kažnjavani sa, ako kaže se, eto tako sad opet moram reći ZDS, zašto se to onda za kokardu ne kaže i druge stvari koji nama neke druge manjine čine. I onda je to poštivanje Hrvatske države. Sa Šešeljom mi znamo kakav je. On to je jedan beskrupulozan čovjek koji nema niti karaktera, niti bilo što drugo. Prema tome on nas ne može uvrijediti. I sa time bi završila. Oprostite, malo sam stvarno uzrujena danas, jer ovo prelazi sve granice. Ali ne samo tamo, nego i ovdje kod nas. Negdje moraju postojati granice. Razumijete što hoću reći? Hvala vam lijepa. Evo, hvala vam lijepa na vašem komentaru. Idemo poslušati sljedeći odmah. Tko je s nama? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Gledajte, u vezi Šešelja. Slušam. Njega treba totalno otjerati na Kosovo da ga ovi Kosovari malo srede. Jer on je stvarno veliki zločinac i treba sve srušiti mostove da ne može oni više u Hrvatsku doći. Jer on je napravio danas veliki čin velike Srbije, on nisu da pravi. To bi to bilo. Hvala lijepo. Evo, hvala i vama na javljanju. Evo, čuli smo još komentar. Na 064 530 200 pozivam vas. Telefonska veza je u potpunosti slobodna. Možete nas zvati i javiti se u svakome trenutku. Danas dakle, slušamo vaše komentare na ovaj, mi ćemo ga nazvati incident Vojislava Šešelja. Kako to komentirate? Evo, cijelo općenito u tu situaciju. Čuli smo neke vaše komentare. Dakle, da niti trebamo zapravo pokušavati napraviti nekako veliko pomirenje, jer ovakve situacije su uvijek moguće, kako neki vele, očekivane. No, ipak danas, evo, do 18.30 želim slušati vaše komentare. Ja se nadam kako ćemo vrlo skoro imati nekog na našoj telefonskoj vezi.
Za koji trenutak će nam se netko i pridružiti? Ja vama, dobro znani telefon je slobodan u ovim trenucima. Kroz ovu našu današnju emisiju nadam se evo kako ćemo uspjeti stupiti u kontakt i sa našim Tihomirom Dujmovićem kojeg želimo također evo čuti i njegov komentar na ovaj današnji događaj. Želimo čuti se o tome, ali naravno evo i cijelu neku našu političku situaciju jer uvijek je rado i zanimljivo saslušati. Ali postoji još jedan razlog zbog kojeg ćemo danas evo pokušati doći do Tihomira, ali naravno o tome kad budemo s njim na našoj telefonskoj vezi. Za sada evo to još uvijek ovako funkcionira na bazi telefona, ali se nadamo kako ćemo imati prigode evo ovu našu demokraciju zapravo proširiti i pojačati za neke druge stvari kroz naša svakodnevna druženja. Vjerujem na obostrano zadovoljstvo. Telefonska veza nam je otvorena, pa ja se nadam kako ćemo vrlo skoro čuti i glas u eteru. Samo dok se evo spojimo, kako to već ide. Sljedeći komentar i sljedeći gledatelj je već s nama. Čujemo li se? Halo. Halo, čujemo li se? Da, dobar dan. Dobar dan, dobro mi došli u demokraciju. Gordana iz Zagreba. Gospođo Gordana, slušam vas. Evo, ko. Mene zanima što uopće Jandroković ima tražiti u srbočetničkoj Srbiji. Na vlasti su četnici, to se zna. I u takvoj zemlji Srba. Halo? Da, slušam vas. Da. U programu ste, slušamo vas, gospođo Gordana. Evo ovako, mene uopće zanima što Jandroković ima tražiti u srbočetničkoj Srbiji. Na vlasti su četnici, to svi znamo. To cijeli svijet zna. I u zemlji Srba koji imaju reputaciju smeća, koji su dno ljudskog roda, koji su bacali cvijeće na tenkove koji su kretali u rušenje Hrvatske, on ide u Srbiju. I baš mi je drago da je Jandroković prošao kako je prošao, jer drugo niti ne zaslužuje jer ide tamo pa se ulizuje. A jednog takvog kao što je Šešelj, sličnog imamo i tu u Hrvatskoj, a to je Pupovac koji stalno pljuje po Hrvatskoj i stalno je ugrožen. Pljuje po Hrvatskoj i stalno je ugrožen. I još mu dobro, svi mi zajedno to plaćamo. Evo, toliko hvala od mene lijepa. I hvala vam lijepa. Doviđenja. Zahvaljujem se na vašem javljanju. Sljedećeg gledatelja imamo na vezi koji je s nama na našem broju 064-530-200. Čujemo li se? Malo je nešto sporije, ali evo, nadam se kako je ovdje gledatelj. Čujemo li se? Halo. Halo, čujemo se. Dobar dan. Dobar dan, dobro mi došli. Lijep pozdrav iz Bjelovara. Lijepi pozdrav i vama i slušam vas vrlo pozorno. Pa, gospođo Tatjana, ovo je stvarno, ne znam, zgrožena sam. Čovjek svašta može očekivati, svašta. Jer znademo šta smo doživjeli, znademo ko je. Reći ću, gospodin Šešelj, evo, bit ću kulturna fina, pošto smo mi kulturan narod, demokratski narod, ali ovo je stvarno prelilo čašu. Mislim da bi trebao ipak netko iz predsjednica postaviti se čvršće, jer ovo stvarno je katastrofa. Toliko poniženja, toliko, ne znam, jednostavno što bi čovjek rekao, ali nije samo to što se dogodilo u Srbiji.
nego je problem ono što se događa kod nas. Upravo što je ova gospođa malo prije rekla. Što se to događa kod nas ovdje u Hrvatskoj, iste stvari. Isto sa našim simbolima, isto sa svime ono što definira našu Hrvatsku, naše branitelje, one koji su dali život. Krv prolili, natopli ovu našu grudu, ne znam, jednostavno neko bi trebao reći dosta je. Koliko god ni željeli prijateljstvo, mostove, ne znam što, a ovo je stvarno prešlo sve granice i neko bi stvarno trebao poduzeti nešto i reći dosta. Dosta više. Jer nama se sve, ne znam, pozdravi ovi, oni, a njima, reći ću njima, je sve dozvoljeno da vrijeđaju, da sve, ne znam, mislim, jednostavno nemam riječi, nemam toliko gorčine, toliko, ne znam, jada, tuge, zašto, zbog čega. Rušili su, ubijali, šta sve nisu radili i na kraju ovoga mi ostajemo, ne znam, krivi za ovo, krivi za ono, ustaše, ovakvi, onakvi, a u biti ono što su mislili 90. 91. 89. izgleda se to vrijeme, ne do Bog, ali izgleda to ponovo pliva na površinu. Ja mislim da bi ipak netko trebao, samo tko, pitam se tko je taj ko može, mi mali narod ne možemo. Da kaže sad je dosta, jednostavno ne znam. Da li putem Ujedinjenih naroda, da li putem kojih institucija, pitam se kojih, jer ovo je udar na našu Hrvatsku, na nas. Oprostite, molim vas, lijep pozdrav svim dobronamjernim ljudima, Hrvatima, gdje bili, braniteljima, ali ovo je toliko, ne znam, da li bi rekla poniženje, da li bi rekla, ne znam kak bi to uopće nazvala. Evo, hvala vam lijepo, lijep pozdrav iz Bjelovara. I ne znam šta da kažem. Hvala vam lijepa. Evo, rekli ste dosta u ovom trenutku. Poslušat ćemo mi i što ostali naši gledatelji kažu na našu današnju temu koju nam je stvorio Šešelj. Tko je s nama sada? Čujemo li se? Halo? Tko je s nama sada? Čujemo li se? Halo. Dobro mi došli. Dobar dan. Dobar dan, ja vas molim, samo morate utišati vaš televizor. E, sad je dobro. Sad je dobro, dobro mi došli. Draga Tatjana, Srbi su bili nami uvijek zlo i neprijatelj veliki. A to je bio početak ubica Stipana Radića. Ubija da je Puniša Račić. Žigmanova i Canjku su rekli da će i on klati i ubija kao što je za ovoga vrijeme našeg rata i protjerava iz Vojvodine. Taj krvnik i ubojica. Moje čača, kad sam ja mali, uvijek je govorio, ja to pamtim, imam puno godina, draga moja Tatjana. U Srbima vire kao moru mire i neće je nikad biti. Oni nas nikad nisu volili, a zašto se mi njima moramo klanja? Oni su nas uništili i napadali našu zemlju. Oni su krivi za ovaj domovinski rat kojega mi sada imamo. Oni nikad neće biti bolji, nego samo gori i gori. Kad je bio Jovanović, bivši naš, navodno, moj nije ministar, palila se i hrvatska zastava na stadion, on je vidio, a nije reagira. A to je LTP-ovac iz Rijeke. Dragi moji Hrvati i Hrvatice, sada možemo vidjeti ko smo, šta smo i moramo se zagrli svi i ufati u koštac. U
koštac za našu hrvatsku domovinu. A u Pupovcu on je bio isto veliko zlo i bit će zlo i nije nikad reagira kad se dogodilo nešto proti nas. A naše Kuniće voli. Oni njegovi. I ja bi učinio u Saboru da se mora to iskreniti, da ne može on imati tri saborska zastupnika. Mm-hmm. Srpska manjina. Mi uopće manjine. One su državljani Hrvatske, neka se bore, neka rade i neka budu dobri i onda nek se glasa za nje. I jedino bi tako oni meni mogli doći u Sabor. Evo, hvala vam lijepa. Draga. Hvala vam lijepa, lijepi pozdrav u Split šaljem. Pozdrav vama, vaše obitelji i sljedeći gledatelj je već ovdje. Slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan i vama. Slušamo. Pozdrav iz Siska. Lijepi pozdrav. Zovem prvi put pa bih htio reći u svezi, da ne kažem gospodina, jer nije gospodin Šešelj. Ajde, samo recite, slušamo vas, a meni je drago za ovo vaše prvo javljanje. Ja mislim da oni uopće nisu trebali ići u Srbiju. Zna se kakva je situacija politička i pogotovo sad kad je on na slobodi i cijelo vrijeme na slobodi i proveo i on je četnik i razumijete. I to se moglo očekivati da će se desiti. Naročito od njega, ali ja ne znam šta su naše sigurnosne službe, kako su one to procijenile da se može ići u ovom trenutku izaslanstvo naše u Srbiju. Njihov predsjednik je bio kod nas, nije bilo ni jednog jedinog incidenta. Mislim da to, ne znam, to, mislim da tu nema se šta reći, to zna se ko je Šešelj i razumijete. Da, zna se ko je Šešelj, ali mu se ne smije dopuštati zapravo činiti ovakve stvari ili mu zaista niko ne može ništa. Evo, danas je ponovno dokazao neke stvari. Hvala vam lijepa, lijepi pozdrav u Sisak. To je stvar srpskog pravosuđa i srpske, da ga onemoguće. Kako naše hrvatske branitelje hapse, zatvaraju, osuđuju, ne daju im da dišu, tako reći. A on šeće. Sigurno sam ja kako ćemo mi danas još čuti po dosta komentara na ovu temu, što od naših gledatelja, a što evo, od raznoraznih vijesti koje će nam dolaziti upravo iz Srbije. Hvala vam puno. Hvala. Ja vam se zahvaljujem. Još jednom od srca pozdravljam i pohvaljujem ovo prvo vaše javljanje. Lijepi pozdrav u Sisak. A na 064 530 200 telefonske veze su otvorene. Svi ste dobrodošli. To i sami znate, ne moram to više niti ponavljati, ali baš volim, neka znate. Sljedeći gledatelj je tu i sljedeći komentar na našu današnju temu. Slušam vas. Halo? Čujemo li se? Čujete me? Halo, čujemo se. Jasenka iz Zagreba, dobar dan. Dobar dan, gospođo Jasenka, dobro mi je došli. Baš sam sretna da sam konačno dobila sliku, nisam imala 3 sata slike na televiziji. Ovako, ja bih samo rekla, ovo je katastrofa. Uglavnom, ne znam što se još treba dogoditi od strane Srbije, jer Šešelj je dijelo srpske politike. Da bi naša politika reagirala onako kako bi reagirala svaka normalna, suverena država, a ne da eventualno šaljemo prosvjednu notu, tim više što je gaženje i paljenje hrvatske zastave se nije dogodilo prvi puta. Sa jedne strane, neka se to dogodilo, jer sada me zanima reakcija i Hrvatske i Europe koja tako srdačno dočekuje Vučića. Imali smo potpuno pravo, mi koji smo negodovali dolaskom Vučića u Zagreb, jer srpska politika, koliko ju se god želi prikazati uljuđenom i demokratskom, nikada nije niti će priznat hrvatsku državu. Zanima me i reakcija Pupovca kada se vrati u Hrvatsku. To što se naša delegacija vratila u Zagreb meni ne znači ništa, jer prvenstveno su se vratili zbog vlastite sigurnosti. Mene više zanima što će se poduzeti u buduće, hoće li se jasno i glasno reći, bilo je dosta,
prekidamo sve odnose sa Srbijom barem daljnjih 10 godina. Ali tko bi to rekao, premijer ili predsjednica, zaboravite, jer čim se javi neki činovnik iz Brisela, naši će okrenuti i drugi obraz, jer da nemamo obraz John, ne bi se događalo sve ono što se događa i unutar Hrvatske i izvan nje. Otići u Beograd, a nekoliko dana prije Šešelj je prijetio riječima da bi ponovno radio ono što je radio 90. Zamislite da je danas 90. godina i da se mora odlučiti što i kako. Što bi se dogodilo? Dok bi se osnovalo razno razna vijeća, Šešelj bi bio u Zagrebu u roku 24 sata. To je slika naše politike. I dok god će naši političari slušat tamo neke, a ne svoj narod, nemojmo se nadati ničemu boljemu. Na kraju, što smo dobili posjetom Vučića u Zagreb? Upravo ovo. Postupom Šešelja ne može se amnestirati Vučićeva politika, mada se sada govori samo o Šešelju, a treba znati da je u pozadina stav Srbije prema Hrvatskoj, koliko god se oni trudili pokazati lijepo lice. Premijeru vlade, i dalje imajte kao koalicijanog partnera Pupovca, koji upravo k takvima svako malo odlazi na konzultacije, a on vam održava vladu. Žalost i bijeda za našu politiku. Kad se čitavo vrijeme se spominje desnica, kod nas se čitavo vrijeme spominje desnica, onda se govori o ekstremima. Ma mene zanima ko su to u Hrvatskoj ekstremi. Dok desnica ne postane važan element u našoj politici, bit ćemo ponižavani i dalje. Evo, to je moj komentar na ovo danas. Hvala vam lijepa. Hvala i vama što ste se javili. Evo, čuli smo još jedno promišljanje kroz demokraciju. Idemo po sljedeći komentar. Slušam vas, dobro mi došli. Da. Dobar dan. Dobar dan. Prvi puta se javljam. Jedva sam dobila. Kod Našica Bokšić. Evo, imam samo ovo, da nije možda nas Plenković poslao Jandrokovića po Šešalja da bude s Pupovcom još u vladi. Eto, samo to, ne daj Bože da nam to još napravi. Eto, hvala vam puno i puno pozdrava, gledam vas svaku večer. I sve vas pozdravljam i u režiji i sve najbolje. Bokšić kod Našica. Evo, lijepi pozdrav u Bokšić. Bandić se prezivam. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Doviđenja i sve najbolje. Hvala vam. Evo, zahvaljujem na ovom prvom javljanju. Lijepo je to čuti. Evo, već danas... Halo. Halo, čujemo se. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Vrlike. Evo nama Vrlika, naša draga, naš dragi gospodin Ante. Slušam vas. Draga Tatjana, pa iz ovoga trebamo izvući pouku. Postoje tri simbola države, stijeg, grb i himna. Mi smo u ratu stijeg davali da nosi najhrabriji vojnik i da ga životom brani. Ja sad očekivam od našeg premijera i naše predsjednice da stanu u obranu simbola Hrvatske. U Beogradu je napadnuta Hrvatska država, kao i 28. godine. I ništa ih ne može abolirati. Njihova je dužnost braniti simbole Hrvatske države. Ovo što se desilo u Beogradu nije napravio ovaj nesretnjak. Ovo je napravila Beogradska krvava skupština koju odobravaju svi poslanici Vučićevi i koji su onu iz Demokratske stranke zvali ustaškom kurvom što je tražila da se Šešelj privede. Prema tome, dragi moji Hrvati, ovo je čin napada na Hrvatsku državu. A ja se nadam da će naš Vrli Jandroković, inače hrabri čovjek, stati i braniti simbole Hrvatske. Jer mi ih zato plaćamo. Mene sad samo čudi kako se hrvatski antifašisti ne javljaju. Pa znate zašto? U Srbiji je Draža Mihajlović antifašista. Prema tome i srpski antifašisti, četnici,
i ovi naši su ti koji nam napadaju stijeg. A dragi Hrvati, stijeg se brani krvlju. I što dalje reći? Ovo je čin agresije na Hrvatsku. Znači, Beogradska skupština je to napravila. A nije napravio Šešelj. I što reći drugo? Bože, pošalji nam hrvatskog Orbana. Hrvatski sinovi su spremni. Uvijek. I neka Bog čuva Hrvatsku. Gospodin Ante, hvala vam lijepa za vaše današnje javljanje u Demokraciju. Ja vas lijepo pozdravljam i odmah ćemo samo uzeti predah kratko za našu reklamu i vraćamo se vrlo brzo. Ostanite tu gdje jeste, a ostali nam se pridružite. Posjetite novo otvoreni salon namještaja Interijeri Salopek. Najveći izbor kuhinja, stolova, stolica, spavaćih i dječjih soba, dnevnih boravaka kao i ostalog namještaja za opremanje vašeg doma po najpovoljnijim cijenama. Pratite još jednu Demokraciju. Ovdje smo i s nama su i naši gledatelji koji žele dati komentar na naša današnja pitanja, potpitanja, ali prije svega dakle, na današnji događaj koji se dogodio u Srbiji. Slušamo gledateljicu ili gledatelja, vrlo brzo ćemo saznati. Halo? Tko je s nama? Dobar dan, Dubrovnik ovdje. Lijepi vam pozdrav, draga naša, dobro mi došli. Mene Šešelj uopće ne interesira. I bit problema je u tome što Srbi od 90. godine ne mijenjaju svoju politiku prema Hrvatskoj i oni nisu ništa revidirali. Puno više me vrijeđaju naši političari, oni dnevno brišu cipele našim simbolima. Stvarno sam toliko frustrirana bijedom naše vanjske i unutrašnje politike da više zaista nemam riječi. Od 2000. godine mi smo žrtve naše loše vanjske politike, a ne velikosrpske. Tko ih je slao u Srbiju? Na svijetu je 7 milijardi ljudi u ostalom, a Srba samo 9 miliona. Gradimo odnose sa drugim narodima, zaboravimo Srbe. A EU valjda ima dovoljno te administracije, pa neka šalju nekog drugog da se klanja i mole Srbe u Beograd, neka nas toliko ne ponižavaju. Naša draga predsjednica i naš premijer, oni su imali šansu da budu uspravni i ispravni, ali ništa najvjerojatnije nije od njih i tužno sve skupa. Hvala vam najljepša, pozdrav iz Dubrovnika cijeloj vinkovačkoj obitelji. Doviđenja. Hvala vam lijepa na javljanju. Od srca vas pozdravljam. Pozdravljam vas i sve u Dubrovniku koji nas prate ovim trenucima. Idemo sljedećem gledatelju. Halo, čujemo li se? Halo. Halo, dobro mi došli. Čujemo se. Čujemo se. Lijepi pozdrav u okolicu Karlovca. Da, nja bi telefonu. Pa mi je ovo čudno, gospođa Tatjana, to je normalni slijed. Velikosrpska politika nikad nije prestala sa svojim djelovanjem, da tako reknem, ali to je njihov problem, nije naš. Kod nas je problem taj što mi, neko je sve ovdje tajne službe naše tajne službe ne postoje, onda bi trebali znati što se može tamo dogoditi, oni imaju pojma, ne postoje. Ovdje se bave kolom naši banitira, to je činjenica da to njima sad prvi zadatak. S druge strane, vjerojatno su i ove posjeti s hitrem, jer Srbija mora Evropsku uniju i onda Hrvatska kao prva tu susjedna zemlja mora se brzo tamo sada ima susretati da pokaže, evo mi vas čekamo, mi smo tu susjedi, mi nas želimo, eto, mi smo ti koji smo poslani, to su te briselska politika.
Dakle, naši političari vode politiku Brisela, ne Hrvatske. Da one vode hrvatsku politiku, onda bi, kad je onaj Vulin dolazio i tom lidio lekcije u Hrvatskoj, bio proglašen personom grata. Onda bi naši političari pokazali stav, počeći od predsjednice pa na niže. Dosta je bilo već toga podržavanja, pa to nije prvi puta. I podržavaju se u Hrvatskoj, a ne samo u Srbiji. Ono se nešto mu čudimo. Znači, apsolutno zakazuje naša vanjska politika i unutarnja politika. Mislim da je vrijeme da ispita svoj odnos i sa gospodinom Pupovcem i naš vrhovni vlade. Zašto? Jer taj gospodin Pupovac često odlazi u Srbiju po savjeti. I ono što radi ovi njegove novosti i u Hrvatskoj, to je tipična politika umjereno malo doduše, ali ima dosta tu tih utjecaja iz Srbije i to treba biti svakome jasno. Ko to ne razumije, neka se riječi politike. Naši političari su, nažalost, slični kao, kada se kažu pekme, znači što je pekme, znamo svi što je pekme. Podašaju se pekme za sve, nemaju stava. Glume je jako velike demokrate. Pa ne možeš ti tamo si pokazivati da si demokrat dok se gradi tvoj narod, tvoja zemlja. Pa je ponižavanje par excellence. Ne znam koja bi zemlja samo tako preko toga prošla. Tako prema tome, očito je, vidi se to po mnogim stvarima, da tu nešto ne štima u našoj politici već duže vrijeme, nije to sad prvi puta. Mm-hmm. I pitao je, dobro rekao nam gospodin, jesu te Antife sada? Jesu ti demokrati i ti ne znam koja takva, što su za ljudska prava i ne znam što? Nema i nigdje. I zato što su spremni sutra ponovo, vjerujte mi, njihovi potomci, zajedno s ovima preko Drine na nas navariti. Oni samo spavaju, čekaju, to vam je sve ista politika. Ali moramo biti toga svjesni. Tražimo zbilja, kako rekao, našeg, neću reći Orbana, našeg novog čovjeka za vođu koji će nam lijepo biti suverenista, koji će postaviti stvari na svoje mjesto. Vjerujte mi, kod nas stvari nisu na svojem mjestu. To je pokazala u Istanbulska konvencija i mnoge druge stvari, da mi ne idemo u dobrom smjeru. Prema tome, moramo imati vjeru i nadu, ali moramo biti svjesni toga da na sljedećim izborima ne budemo kokoške, nego ljudi koji će gledati dubioko, shvatiti ko što govore, ko što nudi i tko nam glumata, a tko je stvarno do sada pokazao da bude stao do Hrvatske i interesu naše domovine Hrvatske. To se može vidjeti, znate. Sada su sve maske pale i padaju. Ako nakon ovoga ostane mlaka reakcija naše aktualne vlasti, onda znači da ne zaslužuju da nas vode. Nisu sposobni. Ne znam, ne znam koji je razlog u pitanju. Da li je to njihova strah ili možda igra nekako politička sa Briselom koja nas prisiljava da se vada sadružimo u ljubavi i miru bez jedne geste sa druge strane pokajanja. Ne, nego nam i dalje nabijaju sada i opet Jasenovac i tako dalje. Znači, mislim da je vrijeme da se tu neke stvari postave. Vjerujte mi, ovo nikud ne vode. Ovakav način, ovo popuštanje, ovo... I onda kad dolazi k nama, pa nama to dođe u Hrvatskoj. Ne, to nema nigdje, znate, to nema nigdje. Znači, gospodo političare, uzbilite se, mi vas plaćamo, vi ste naši predstavnici i takvi budite. Nemojte štititi sebe i svoje pozicije. Gledajte da vam narod ne bude ponižavan. To je moja poruka. Inače ćete dobiti crvene kartone na izborima sljedeći, bilo kakvim, parlamentarnim za Europu ili za našim parlamentarnim izborima. Mm-hmm. Narod je već ogorčen, ja pratim ljude malo s glavom slušam, dosta kreće među ljudima. Nije dobro, ovako po našem nije dobro. Ali ja sam optimista, znate, ja sam optimista, ja ne prestajem biti optimista da će biti sve dobro. Ali moramo znati neke stvari dobro postaviti. Očekujem da će u budućnosti, u buduće, čvrsti stav od ovih koji sada na ne očekuje, da su pokazali da nemaju, nažalost, da su mlakovnje i da nema uopće sebi snage biti suverenisti, nego su podrepaši, briselski, ne znam se čiji nisu. Ne. Nisu sposobni, to se vidi. Neka se povuku, neka maknu, neka rekno. Mi ne možemo, ne znamo, bojimo se i, i gotovo. E, ali tu su sile kure, tu su koje kakve utjecaje, tu su koje kakve utjecaje skupine, briga njih za naše odnose sa Srbijom. Vjerujte, njima se fučka. To se vidi iz ovog danas događaja. Vidjet ćemo kako će reagirati. Ali vjerujte, mislim da je sad krajnje vrijeme da se ta priča postavi čvrsto, jer dosta je tog bilo vrijeđanja i podržavanja. Stvarno je bilo sad dosta. Ne? Ja nisam zaoštavljen sukob u onom smislu da idemo stizivati nešto, ne znam mi, ali moramo reći jasno stav
kad se tako nešto dogodi. Evo, toliko od mene i pozdrav. Hvala vam najljepša na vašem komentaru danas. Evo, zahvaljujem još jednom i pozdrav okolicu Karlovca. A o prekidu službenog posjeta izaslanstva Hrvatskog sabora Srbiji zbog incidenta, dakle, koji je napravio Šešelj, uglasila se i hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, koja kaže: odluka predsjednika Hrvatskog sabora o prekidu službenog posjeta Srbiji bio je jedini mogući odgovor na divljaštvo osuđenog ratnog zločinca Vojislava Šešelja. Njegovo gaženje hrvatske zastave izraz je nemoći predvodnika poražene zločinačke politike koja je donijela mnogo zla hrvatskom narodu, uključujući Hrvatima u Vojvodini. Njemu i takvima najveća je kazna postojanje neovisne hrvatske države i potpuni slom projekta Velike Srbije. Pozdravljam reakciju najviših dužnosnika Republike Srbije i izražavam nadu da ovaj događaj neće pokvariti napredak u odnosima naših država koje smo postigli u posljednjih nekoliko mjeseci, poručila je predsjednica. A što o cijelom ovom događaju misli naš dragi Tihomir Dujmović, kojim je u ovim trenucima s nama na našoj telefonskoj liniji, saznaćemo vrlo brzo. Dobro mi došli. Još bolje vas našao. Dakle, hvala lijepo na pozivu i hvala lijepo na gostoprimstvu i na sudjelovanju. A šta da vam kažem, ništa novoga na istoku. Dakle, ništa me to nije začudilo, ništa me to nije iznenadilo. Ničem se dobrom ne nadam s istoka, ništa im ne vjerujem. Prema tome, kad jedan notorni Šešelj napravi to što napravi, mene to uistinu ne iznenađuje. Toliko su nam zla napravili, toliko su nam muke i boli zadali da sve što dođe s druge strane Dunava ja primam sa ovoga očekivanjem, jer ponavljam, ničeg se dobro ne nadam. Ovo je očito bilo namjerno pripremljena akcija, to se vidi po svemu i po načinu na koji su njihove službe reagirale. Prema tome, ovo miniranje ima neki unutar politički kontekst njihov, ali ne bi se zamarao sa njihovim problemima. Naša se strana, rekao bih, napokon ponijela adekvatno i primjereno. Kao što je rekla hrvatska predsjednica, drugog izbora i nisu imali na kraju krajeva, tako da ne bih od toga radio neki ne znam kakav herojski čin, nego mi se čini da su se napokon ponijeli točno onako kako se povesti trebalo. Evo, da. Zašto smo danas upravo i vas zvali, ne samo radi ovoga komentara, naravno, nego evo, kroz ovu našu demokraciju u proteklih dva, sada već i tri tjedna, dakle, puno smo govorili o svim problemima što se tiče i koje se tiču hrvatskog naroda, pa između ostalog, naravno, najviše pozornosti zaokupirala nas je Istanbulska konvencija, koju evo imamo, i pitanje je bilo baš upućeno i našim gledateljima što ćemo sad s njom, što se događa na političkoj sceni, koliko je to se skupa unijelo nemira, kako dalje, hoće li dolaziti do nekih nemira unutar stranaka, što se događa? Tihomir, evo nešto iz vaše perspektive. Pa evo, prvo meni se čini da Istanbulska konvencija definitivno podijelila, zaorala je tu brazdu, podijelila je temeljito hrvatsku političku scenu, bojim se i šira od hrvatske političke scene. I posljedice ovog svega, ove kompletne akcije Andreja Plenkovića osjeća se još godinama, bojim se desetljećima. Postoje neki događaj koji dobiju epitet povijesnih i ja se bojim da će ovaj događaj možda ne toliko čak ni zbog svog sadržaja, koliko zbog načina na koji je izveden i svih poruka koje Istanbulska konvencija donosi i činjenice i stanje u kojem hrvatsko društvo jest, povijesti i tradicije našeg naroda, mislim da će to sve skupa ostaviti velike posljedice. Što sad imamo? A imamo položenu maturalnu radnju Andreja Plenkovića u Briselu. Dakle, on je zadatak dobio, zadatak je izvršio. Dajte mi indeks, kolega, ja vam 5, i to je relacija u okviru njega, Brisela, narazbodavaca i njega kao pokornog izvršitelja toga. Hrvatska politička scena, i u prvom redu mislim tu na desnu političku scenu, nije se ponijela niti solidarno, niti na nivou političkog zadatka. 12, 13 ili 14 zastupnika HDZ-a, od kojih neki nisu glasali, neki su bili suzdržani, neki se nisu pojavili. Dakle, stotinu petljenja je tu bilo. Nije se pokazalo na visini i nisu pokazali na kraju krajeva da jednostavno baštine volju vlastitog naroda i da zapravo ispunjavaju onaj zadatak koji su dobili, jer ne treba zaboraviti, mandat nije pao s neba,
Oni su tu da predstavljaju nas, ali naravno ne na ovaj način. Vidjet ćemo kako će se sad situacija razvijati. Meni se čini da je današnja najava isto tako očekivana, da će doći do rekonstrukcije vlade u kojoj će se zapravo smjenjivati nepočudni. To nije rekonstrukcija, naravno, zbog reformi, jer vidite da ministar zdravstva, koji je dokazano nesposoban, nije na tom popisu smijenjenih. Tu su latentni ideološki problemi, kao što je Goran Marić. Prema tome, Andrej Plenković čvrsto drži vlast i dok ga ovi zabezeknuto gledaju, ne vjerujući šta im se događa, on naravno za cijelo to vrijeme vuče one poteze koje mu se čini da su zapravo idealni iz njegove perspektive i naprosto ide dalje melje cijelu tu scenu koja se nalazi protiv njega, dok ovi na drugoj strani jednostavno šute i ne znaju zapravo kako se postaviti. I to će imati daleko sežnih posljedica, jer jednostavno ne možete baš maknuti 6 ministara da to ne izazove neke reakcije. U ovom trenutku nije jasno kakve, ali evidentno je da je premijer krenuo u ofenzivu na dva fronta, da tako kažem. Prvi je njegov vječni trn i kamen cipeli, a to je hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, koju se sad počeli optuživati da je složila neku ilegalnu vladu. Vidio sam danas tekst u Novom listu, dakle, evidentno je da gospodin Macan radi punom parom i ne spava puno, dakle, radi i danju i noću. Teza da bi trebalo impeachment napraviti hrvatskoj predsjednici, samo da se na to nadovežem, je više nego li smiješna. Ako se sjećate, u trenutku kad je izgledalo kao da se Petrov i Milanović i Petrov i Karamarko nikad neće dogovoriti, kad smo bili u stisci sa rokovima, onda je očito predsjednici palo na pamet po slovu zakona pripremiti se za situaciju da ako se oni pojave bez dogovora, država za 8 dana ima vladu. Tako je nastala ta priča o takozvanoj predsjedničkoj vladi. Jesu li ti kadrovi idealni? Nisu, naravno. Jesu li mogli biti bolji? Jesu. Ali, dakle, ne radi se o nikakvom pokušaju tihog državnog udara, kako se bunca po hrvatskim medijima u tekstovima koji su dakako naručeni. Dakle, Plenković je otvorio dva fronta. Jedan je hrvatska predsjednica, idu izbori, dakle, on će nastaviti difamirati pod svaku cijenu i ustoličiti nekog svog ovoga kadra. I drugi je čišćenje svih redova, džepova, otpora, ovih stidljivih desetak, 12, 13, 15 HDZ-ovaca koji su se osudili reći da eto, oni baš nisu, nemojte se ljutiti, ali mi zapravo ne bi. Ja bih rekao ovako, mene ne čudi Andrej Plenković, on zapravo provodi svoju politiku krajnje konzekventno, hrabro i odlučno. Čude me ovi petljanci po HDZ-u koji ne znaju što bi. Između sinekure, nekoliko poslova koje negdje bočno vode, gubitka svih mogućih prinadležnosti i morala, načela i obraza, oni naravno izaberu ovu prvu priču, ali kako su pritisnuti pred zid, onda tu i tamo netko nešto progovori. Vidjevši s kim ima posla, Andrej Plenković je sad sjeo u traktor i hoće preorati tu njivu do kraja i unutra zasijati nešto što se njemu čini da ima smisla. Sad ćemo vidjeti hoće li s druge strane biti nekog otpora, organiziranog otpora, hoće li netko reći Plenkoviću ne, jer ovo je po meni povijesna katastrofa za HDZ, koja se on neće oporaviti, taman da sutra se sve promijeni i taman da sutra zasija ne znam kako sunce, jer količina prevrata koja se tu dogodila, ideoloških otklona od onoga što HDZ je, pa ako hoćete i neke intimne izdaje birača, je zapravo enormna, ogromna i ne znam kako to sve skupa ispraviti. A sad ako se još u cijeloj situaciji nikakvi potezi ne budu vukli, onda mi se čini da će to završiti debaklom HDZ-a na idućim izborima i uopće debaklom te jedne opcije koja je Coca-Cola zapravo, a mislim da sad neće biti više od loše CDV-a. Tihomir, je glava nas zaboli od evo ovako ovih nekakvih problema koji su se sručili na nas. Ono što konstantno možemo čuti kod naših gledatelja je zapravo ta jedna prilična zbunjenost u proteklo vrijeme i to je baš onako nešto što se osjeti u svim komentarima, jer što zbunjeni, što evo nekakve reakcije naših političara na koje valjda ili nismo očekivali jer smo im vjerovali, previše vjerovali pojedincima, pa sad evo zaista nekakvo otrežnjenje
smirenje se događa mnogima. No, Tihomire, ostavit ćemo mi to za tamo nešto poslije. Sigurno sam kako ćemo se još kroz našu demokraciju čuti i kako ćemo komentirati cijelu tu priču i pratiti nastavak ove političke situacije. Ali sad u konačnici je nešto zbog čega smo zapravo izvali. Prije nekog vremena ovdje smo tek slovo koje prozborili o vašoj knjizi Tko je ubio Zvonka Bušića. Ono što, evo, mene osobno veseli, a vjerujem i sve naše gledatelje, zapravo su promocije koje radite diljem Lijepe naše, a ono što je meni zadovoljstvo, što ćemo to imati prilike sutra i mi Vinkovčani vidjeti. Pa, evo, kako sve kako ide, je? Gdje ste bili, što ste činili? Da, evo ga, dakle, sutra u 19 sati u Velikoj gradskoj vijećnici promocija knjiga Tko je ubio Zvonka Bušića. Sa mnom će biti Vinko Kraljević, naš dramski umjetnik, pročitat će nekoliko ulomaka iz knjige. Mm-hmm. Promocija knjige u Zagrebu imala je zapravo najveći odjek. Bilo je preko 1000 ljudi, bila je hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Mediji su to jednim dijelom zabilježili. Mm-hmm. I ovoga, to je svratilo dosta pozornosti, upravo taj dolazak Kolinde. Ne samo to, bilo je dosta saborskih zastupnika, mm-hmm, Miljana Brkića, Sanadera, ministra Medveda. Uistinu je bila velika promocija u Zagrebu. Nakon toga sam bio u Splitu, tamo je bilo više od 500 ljudi, isto tako u nadbiskupskom sjemeništu, jako dobra posjećenost. Knjiga je, knjiga zapravo otvara priču o Zvonku Bušiću, onim detaljima kojima nismo znali, sudio bi se reći, gotovo ništa, uh-huh, nisam znao ni ja. Nego kad smo radili kazališnu predstavu, onda je Đuli Bušić nam otvorila arhivu koja je skupljena 40 godina u zakladi Zvonko Bušić Stajk, i ja sam se onda susreo sa masom materijala i materijala i shvatio da iz toga ne mogu napraviti knjižicu predstave, što je bio početni plan, nego da je vrijeme napraviti ozbiljnu knjigu i otvoriti čitav niz istina i detalja o kojima, ponavljam, ništa ne znamo. Neću puno o tome pričati, ali samo jedan detalj koji je najvažniji, pa sam ga stavio na korice knjige, na zadnju stranicu knjige sam stavio jedan citat koji zapravo sve govori. To je citat izjave suca koji ga je osudio, koji u trenutku izricanja kazne kaže sljedeće: prije nego li izreknem kaznu Zvonku Bušiću, a on će biti kažnjen jer je prekršio američki zakon, imam potrebu reći da ja i ovaj sud ne smatramo Zvonka Bušića teroristom. Tu rečenicu bi trebalo uklesati u redakcije svih hrvatskih medija, koji su 5 milijuna puta ponovili laž, blasfemičnu laž, Zvonko Bušić je terorist. Dakle, sudac koji ga je osudio, a vidjet ćete iz knjige zbog čega on to tvrdi, jer je potpuno razvidno da Bušić uistinu nije terorist, već borac za samostalnu hrvatsku državu, borac kao recimo Nelson Mandela za vlastitu samostalnost vlastitog naroda. Nelson Mandela je, podsjetimo, dobio Nobelovu nagradu za mir, a podsjetimo i još nešto, on je osuđen zbog sudjelovanja u 224 terorističke akcije gdje je bilo 65 ubijenih. Unatoč svemu tome, Nelson Mandela je dobitnik Nobelove nagrade, a Zvonko Bušić je za hrvatske lijeve medije bio i ostao terorist. Zašto on nije terorist, što se sve događalo za vrijeme otmice zrakoplova, ja objašnjam vam u toj knjizi. Knjiga donosi niz fotografija koje nisu nikad objavljene, čak i iz zrakoplova za vrijeme otmice. Fotografija Bruna Bušića, koji je bio autor teksta Deklaracije o neovisnosti, koji je Zvonko tražio da strani mediji objave, tako da tu ima citav niz uistinu baš novih informacija, zatajenih informacija i informacija koje pokazuju ko je zapravo bio Zvonko Bušić i kako je tekla priča i o bombi nesretnoj. Postoji jedno veliko poglavlje koje govori detaljno o tome. Ali da sad ne detaliziram, sutra ćemo malo više o tome. Uglavnom, evo knjiga koja je zazvala pažnju, zato jer se o tim detaljima stvarno nije znalo previše. Evo, i drago nam je da ste si dali truda i zahvaljujemo vam što ste nam se danas javili, ali svakako još moramo pozvati. Dakle, sve one koji žele što više saznati o Zvonku Bušiću, prije svega tko je ubio Zvonka Bušića, i pročitati vašu knjigu sutra 19 sati, Vinkovci, Velika gradska vijećnica. Dobro ste došli. Sutra u Vinkovcima, petak je Županja, jel tako? Tako je, sutra u Vinkovcima, petak je promocija u Županji, isto tako u 19 sati, isto tako u tamošnjoj, uh-huh, Velikoj gradskoj vijećnici, i opet sa mojim
prijateljem Vinkom Kraljevićem koji će tamo čitati ulomke iz ove knjige. Zapravo ulomke iz onog dijela teksta na temelju kojeg je nastala predstava koju je ubio Zvonka Bušića, koja će usput govoreći na jesen igrati i u Vinkovcima. Evo, hvala vam lijepa za ovu ekskluzivu što ste nam prenijeli. Zahvaljujem vam se, Tihomire, na današnjem sudjelovanju u ovoj našoj demokraciji. Mi se sutra vidimo i sigurno sam evo kako će i naše kamere zabilježiti vaš posjet. A mi ćemo još jednom, naravno, pozvati i sve naše gledatelje. Dakle, sutra 19 sati, Velika gradska vijećnica grada Vinkovaca. Dobro ste došli jer vas pozivamo na promociju knjige Tko je ubio Zvonka Bušića, Tihomira Dujmovića. Hvala vam lijepa još jednom, gospodin Dujmović. Hvala vam i sutra se. Vidimo. Vidimo, je, veselim se susretu, poštovanje. Hvala vam lijepa još jednom. Desetak minuta još je ostalo ovog našeg današnjeg druženja, naše današnje demokracije. Ne, nismo zaboravili našu današnju temu, koliko god bismo to željeli. Evo, čuli smo i Tihomira. Zapravo, dakle, mnogi od vas su danas evo prokomentirali kako su zapravo nekakve takve reakcije od Šešelja zapravo očekivane. I je li to stvar Šešelja ili je to samo dio jedne velike igre i nečega, dakle, što je isplanirano, želimo čuti od vas koji su vaši komentari, koji su vaši osvrti, vaša promišljenja. Slušamo i sljedećeg gledatelja s nama. Dobro mi došli. Halo. Čemo li se? Tko je s nama? Veza nam je otvorena u ovim trenucima. Čujemo se? Halo, čujemo se. Dobar dan, zove mi Zaprešiće. Dobar dan, dobro mi došli. Evo tek vas sada čujem. Slušam vas. Ovako, po meni ovaj čin Šešelja je čisti barbarizam. Čista agresija na hrvatske simbole. To je kultura koju smo mi vidjeli od 45. pa dalje. Ali to je po meni izuzetno snažna poruka komunistima iz uvjerenja, Jugoslavenima i ljudima, Hrvatima koji su zavedeni idejom Jugoslavije. Ovo je ta Jugoslavija za kojom oni toliko pate, koju sanjaju. Nadam se da će običan narod koji je zaveden, neinformiran, shvatiti što je to Jugoslavija i prestati sanjati tako šta je. Jer mi znamo da je ova Jugoslavija o kojoj oni sanjaju, to je bila velika Srbija, koju i sada Šešelj pokazuje ovim barbarizmom i svojim junaštvom nad zastavom. A mi znamo, samo da se podsjetimo malo, što je ta Jugoslavija značila Hrvatskoj, koliko je ona bila eksploatirana, koliko je bila podcjenjivana i tako dalje. Držali su nam i policiju, i vojsku, i diplomaciju, i skoro sva direktorska mjesta i tako dalje. Pa zar je to Jugoslavija? Zar je to san ovih naših Jugoslavena koji su nam opasniji čak i od komunista? Zar je to san koji oni sanjaju što bi oni željeli? Zar je ovo što im Šešelj pokazuje taj san što bi oni željeli imati? Tu se vidi izuzetno velika potreba za u Hrvatskoj za državnikom, suverenistom koji će znati voditi ovaj narod u pravom smjeru, koji će štititi hrvatski interes. Nažalost, takvoga sada nemamo. Ali to je poruka svim biračima da su pogriješili oni, svi mi da smo pogriješili koji smo dali glas i HDZ-u ovakvome i Plenkoviću. A ako dođe do kakvih promjena, ako više Plenkovića nema svaka čast, ljudi onda neka glasuju po svojoj savjesti. Ali ovakav HDZ, ovakav Plenković ne zaslužuje vaše povjerenje. Nikad više u izborima. I nadam se da je ovo poruka onima koji nisu razmišljali, koji se još uvijek dvoume tko je Plenković, što radi, kako se ponaša, kako vodi državu. Jer njemu je još uvijek Europska unija u prvom planu. Ne Hrvatska. On brine o budućnosti Europske unije. Hrvatski interesi su u drugom planu sekundarni, manje važni za njega. A mi trebamo drugog Orbana komu će Hrvatska i hrvatski interes biti u prvom planu. Eto, toliko, Tatjana, lijepi pozdrav. Hvala vam lijepa, lijepi pozdrav u Zaprešić. Sljedeći gledatelj je s nama pa ćemo poslušati još jedan komentar. Halo, čujemo li se? Halo. O, pozdrav iz Osijeka. Lijepi pozdrav i vama, slušamo vas. Evo, prije svega, čin tog četnika me uopće ne iznenađuje. Meritum njegovog samog postojanja je da bude vječni taoc tih starih krvavih
dana i sve jedino on što može raditi. Ali slušam i ne razumijem ogorčenost naših ljudi u danima kad Hrvatskom vladaju ozbiljni problemi. Naravno, to što je napravio Šešelj je apsolutno primitivno. Ali dozvoliti sebi nervozu, bijes i podsvjesno prižakivati krv, dobrovoljno se priključiti njegovom cirkusu, pa to mi je nepametno i nepotrebno. Jer tim načinom on pobjeđuje. Mislim, mi smo njih odbili na našem terenu, opet ćemo, ako bude potrebno. A kvaliti dan zbog njega nikako ne. Eto, samo to. Hvala. Hvala vam lijepa. Zahvaljujem. Od srca vas pozdravljam. Lijepi pozdrav u Osijek. Još jednom na naš broj telefona 064-530-200. Telefoni su nam otvoreni. Naravno, imamo još možda minuticu, dvije, tri naših današnjih druženja. Pa evo, dok nam se ne pridruži gledatelj, ja ću iskoristiti samo priliku i još jednom podsjetiti na to kako je odreagirala naša predsjednica. Za sada, evo, koliko u ovim trenucima imam, dakle, nikakvih službenih isprika nemamo za sada iz Srbije. Očekivati ih ili ne, ne znam o tome. Također možemo, možda već sutra, tko zna, do sutra. Evo, čini mi se da će nam se valjda svi političari izredati i reći što misle o ovom incidentu. Je li to upravo to ili je to zaista pozadina nešto drugo, čin napada na Hrvatsku državu? Kako to tumačiti? Čuli smo od svih vas, a ono što hrvatska predsjednica poručuje, kaže njemu i takvima najveća je kazna postojanje neovisne Hrvatske države i potpuni slom projekta Velike Srbije. Neka im to odzvanja u njihovim glavama. Slušamo gledatelje sada. Halo? Čujemo li se? Čujemo, čujemo. Dobro mi došli. Hvala. Tko je s nama? Dobro mi došli. Morate utišati televizor, molim vas. Halo? Da. Čujemo se sada. Dobro mi došli u demokraciju. Slušam vas. Dobro večer. Slušam. Ja zovem iz Slavonije. Lijepi pozdrav. Slušamo vas. Znate šta ću vam kazati? Tema nikada nije bila radi ovoga što se krade noći, što se kuće obijaju po Slavoniji, što policija ne reagira. Ja sam 80 godina. 80 godina. Sin mi je bio branitelj. 5 godina dobrovoljac branitelj. I nije imao posla. I prije 3 godine je otišao u Berlin. Ja živim sama. Imam 3 kamere. Nemam mira od ovih noćnih lopova. Da mi se udara na vrata. To Hrvatska. Znate šta će biti? Biće to da će biti pola Rusi, a pola Amerikanci, a pola Njemci. Hrvatska je gotova, tako da znate, jer tu nema nikakoga reda. Nikakoga reda nema. Evo, hvala vam lijepa na vašem javljanju. Nismo baš bili u temi, ali čini mi se da evo, smo u potpunosti shvatili sve ono što ste nam željeli poručiti. Ne bismo samo evo, ovako crno htjeli završiti našu današnju emisiju, ali dobro, ni tema nije današnja bila, Bog zna kako sjajna i blistava, jer evo, s koje god strane pogledate, nije bilo dobro. Gospodin Jandroković je rekao kako je službeni posjet Srbiji zapravo započeo dobro, ali onda tako nije niti završio. Jedni su očekivali nešto tako, ne samo od Šešelja, nego evo, i njegove okoline i njegovih pripadnika. A mnogi kažu kako je sve to skupa bilo zapravo unaprijed izorganizirano i isplanirano i kako je to čin napada na Hrvatsku državu. Hvala vam lijepa svima što ste se i danas javili na našu današnju temu, što ste se javili u našu demokraciju. Sutra smo ponovno zajedno. Sigurno sam evo kako ćemo nastaviti na ovu temu uz neke nove stvari, ali o tome sutra u 17 sati. Veliki pozdrav svima i svako vam dobro želim.